Knjiga proroka Miheje, glava prva. Riječ gospodnja koja dođe Miheji Morašćaninu za vrijeme Joatama, Ahaza i Ezehije, careva Judinih, što vidje za Samariju i za Jeruzalem. Čujte svi narodi, slušaj zemljo i što je na njoj, i Gospod Bog da vam je svjedok, Gospod i svete crkve svoje. Jer gle, Gospod izlazi iz mjesta svojega i sići će i hodit će po visinama zemaljskim. I gore će se rastopiti pred njim, i doline će se rasjesti kao vosak od ognja i kao voda što teče ni strmen. Sve je to za zločinstvo Jakovljevo i za grijehe doma Izraelova. Koje je zločinstvo Jakovljevo? Nije li Samarija? Koje su visine Judine? Nije li Jeruzalem? Zato ću učiniti od Samarije gomilu u polju da se sade vinogradi i pobacat ću kamenje njezino u dolinu i otkriću joj temelje. I svi rezani likovi njezini razbiće se, i svi će se darovi njezini sažeći ognjem, i sve ću i dole njezine potrti, jer od plate bludničke nakupi, i opet će biti plata bludnička. Zato ću plakati i ridati, hodit ću svučen i go, plakaću kao zmajevi i tužiću kao sove. Jer joj se rane ne mogu iscijeliti, dođoše do Jude, dopriješe do vrata mojega naroda do Jeruzalema. Ne javljajte u getu, ne plačite. U Bet-Afri valjaj se po prahu. Iziđi stanovnice Safirska. S golom sramotom. Stanovnica Sananska neće izaći. Žalost Bet-Ezelska neće vam dati stanka. Jer stanovnica Marotska tuži za svojim dobrom, jer siđe zlo od Gospoda do vrata Jeruzalemskih. Upregni brze konje u kola, stanovnice Lahijska, koja si početak grijehu kćeri Sionskoj, jer se u tebi nađuše zločinstva Izraelova. Zato pošalji dare Moresetu Getskom, domovi Ahsipski prevariće careve Izraelove. Još ću ti dovesti nasljednika, stanovnice Mareska, doći će do odolama slave Izraelove. Načini se čelava i ostrizi se za milom djecom svojom. Raširi čelu svoju kao orao, jer se vode od tebe u ropstvo.